Bosna i Hercegovina bi mogla biti prisiljena da poveća stopu poreza na dodatnu vrijednost, kao što su to učinile i naše komšije u Hrvatskoj, kako bi popunili proračunski manjak i namaknuli dodatna sredstva za financiranje glomazne državne administracije. Ovom izjavom dodatno nas je zabrinuo zamjenik ministra financija i trezora BiH Fuad Kasimović. Evo što kažu građani i ekonomski stručnjaci o ovome. Mogućnost povećanja poreza na dodatnu vrijednost u Bosni i Hercegovini građani Tuzle su ocijenili neprihvatljivo. I 17% previše za ovaj narod ovdje koji živi, koji nema dovoljno ni egzistenciju za život normalan. Ja primim 260 maraka penziju, pa ne imam 8 maraka trošim. Je to lijepo? A on troši 150. Kod nas situacija je teška. Ja ne znam kako ljudi preživljavaju i borci. Evo sad, ja solidno živim, kod mene nije toliki problem, ali teško je oko mene. Mjera povećanja PDV-a u BiH mogla bi imati ozbiljan efekat samo u slučaju dobro osmišljenog programa i podržanog od strane građana i radničkih sindikata. No uzevši u obzir nepovjerenje građana BiH prema vladama svih nivoa u našoj zemlji, nema dovoljne garancije da će povećavanje stope PDV-a dati očekivani efekat punjenja budžeta, smatra Kadrija Hođić, profesor na Ekonomskom fakultetu u Tuzli. Povećavanje stope PDV-a, znači ako bude veće od 2%, može dovesti do povećavanja cijena, a to će logično rezultirati daljim padom potrošnje, pogotovo što smo prije 2 ili 3 mjeseca već uveli jedan oblik poreza trošarine. Povećavanje stope PDV-a također bi dovelo do povećanih troškova trgovaca, budući da moraju mijenjati cijene artikala. Povećavanje PDV-a od recimo 1%, što bi bilo socijalno prihvatljivo za građane, ne bi moglo bitnije povećati budžetski prihod zbog toga što se odnosi na samo 1/7 izraženog budžetskog deficita od 2 milijarde KM-ova. Stopa PDV-a u Bosni i Hercegovini od njegova uvođenja prije 2 godine iznosi 17%. I tog poreza, za razliku od Hrvatske, nije oslobođen ni jedan proizvod. Možda bi se BiH vlade prvo trebale povjerenjem približiti građanima, pa tek onda razmišljati o dodatnim udarcima po polupraznom džepu naših sugrađana.